Nikome nije ugodno kada ga policajac zaustavi, bilo da kršite zakon ili ne, no ovaj policajac je to učinio svojoj djevojci. Alexis McCart ima isti takav osjećaj. Iako je bila u vezi sa policajcem, nije bila imuna na osjećaj panike kada ugleda policijski automobil. Kada ju je policajac Michael Peterson zaustavio pokraj ceste, ona nije imala pojma da će joj se život uskoro promijeniti. "Bila sam jako nervozna, nisam znala što se događa," rekla je Alexis. "Tada je Peterson izašao iz automobila, tako da sam se zbunila. Nisam znala što se događa i zašto to radi." Njezina tri prijatelja sa kojima je se vozila su znala za policajčev plan. Navodno su je odveli na ručak, ali sve posle toga služilo je kako bi ju omijelo. Kada su svi oni zamoljeni da napuste vozilo, Alexis se jako zbunila. Nepoznati policajac joj je poželio sretan rođendan koji je bio dan ranije. Nije razumjela kako joj je znao ime ili da joj je bio rođendan. Tada je joj jedan od prijatelja dao poklon naslovljen na gospođu Alexis Hart. John Hart je predani policajac, a ujedno i osoba s kojom je Alexis provela 4 godine u vezi. Nakon što je primila poklon, okrenula se, a iza nje je bio Hart na jednom koljenu, molijeći ju da se uda za njega. "Drago nam je objaviti da je rekla da, te sretnom paru želimo sve najbolje dok planiraju vjenčanje i kreću putem braka," napisala je policijska postaja. "Iskreno, ne znam što je rekao," izjavila je McCart. "Mogao je reći bilo što na svijetu, ali sam samo čula, udaj se za mene, te nisam mogla brže reći da. Samo sam se jutros probudila i vidjela prsten, te nisam mogla vjerovati," dodala je. "Taj će dan zasigurno zauvijek pamtiti." Ako vam se svidio video i naš rad, pretplatite se na naš kanal te uključite zvonce kako bi dobili obavijest kada izbacim novi video. Do narednog puta, sve najbolje. Preuzeto sa stranice www.noviživot.net.